Sve je više elektroničkog nasilja među djecom i nad njima. Kako ga prepoznati i što učiniti? Snimamo. Evo, mi smo krenuli snimati. Vi možete polako početi. Dajte si vremena. Evo, izvolite. Dakle, zbog svoje kćeri, ali i zbog druge djece, odlučila sam javno ispričati svim roditeljima što se dogodilo s mojim kćerkom. Kao roditelj osjećam da sam podbacila i imam grižnju savjesti. I krivnju. Jer nisam na vrijeme primijetila što se događa. Klasična priča, previše posla, premalo kod kuće, prezauzeta. Ali sad kad pogledam unazad, doista mogu reći da se moja Tina promijenila. Ona ima 13,5 godina. Inače, potpuno normalno, veselo dijete. Ali je postala nekako čudna. Užasno puno vremena je u sobi za tim kompjuterom i zapravo je postala distancirana. Kad sam shvatila što se događa, već je naravno bilo prekasno. A kako je to sve počelo? A počelo je s tim online razgovorima, sa online prijateljima. Tina je dala tim online prijateljima svoje informacije, svoje osobne podatke, pristup svojim fotografijama. Zapravo se radilo o odraslim ljudima. Nisu bili vršnjaci. Su bili odrasli ljudi koji su joj očito poznavali od prije. I koji su joj iskoristili. Ne samo da im je dala svoje osobne podatke, svoje fotografije, svoje selfije, nego nagovorili su je da preko te web kamere snima i intimne dijelove svog tijela. A kako je Tina sad? Loše. Loše. Pa kako bi bila? Sva ta djeca u školi, ti njezini prijatelji, ismijavaju ju, izbjegavaju. Sve se to vrlo brzo našlo na tim njihovim društvenim mrežama, na internetu. Svi se znaju, razumijete. Jedina mi je satisfakcija to što ih je policija otkrila. Radi se o slučaju elektroničkog nasilja pod nazivom grooming. Odnosno, to je proces tijekom kojeg se djecu mami i s njima manipulira nastojeći izgraditi odnos nakon kojeg slijedi seksualno zlostavljanje. Sve su to pojavni oblici elektroničkog nasilja putem modernih tehnologija koji su prisutni u svijetu, pa tako i kod nas. Žrtve su, nažalost, najčešće djeca i mladi. Roditelji, zaštitite svoje dijete. Pronađite vrijeme za razgovor s djetetom o stranicama koje posjećuje na internetu, njegovim online prijateljima, i saznajte kako su te prijatelje upoznali. Šta radiš ti tu? Ban! Izađi van i ostavi me već jednom na miru!